1991. bila u veleprometu, ali, kako je kazala, nikoga nije prokazivala, niti je koga okrala. U navodnicima. Sve su to insinuacije i laži, rekla je iznoseći obranu Ivanka Savić, te je dodala kako je 1992. godine protjerana iz Vukovara zajedno s Hrvatima. U završnoj riječi zamjenik županijskog državnog odvjetnika Emil Mitrovski zatražio je da vijeće potvrdi kaznu izrečenu 1994. godine na Županijskom sudu u Osijeku. Branitelj po službenoj dužnosti Ivica Mačvanin ustvrdio je u završnoj riječi kako optužba nije uspjela dokazati niti jedno kazneno djelo za koje se tereti Ivanku Savić, te je zatražio oslobađajuću presudu. Na presudu vijeća obrana i optužba imaju u roku od 15 dana od primitka presude pravo na žalbu. Pazite, prvi puta osuđena na 8 godina, a sada je preinačeno na 4 godine i 6 mjeseci, s tim da je ostalo nepravomoćna osuda. Ivanka, veliki ratni zločinac. Samo kako su ti to dokazali, pitam se. Ima li što javnost da kaže na sve to? I to se pitam.